Svetog Josipa u Karlovcu smo posjetili tri hodočasnike, pa možda bi bilo najprije dobro da se i nam na kratko predstave. Evo, Filipović Petar, sin moj Filipović Ivan i nećak Vinski Josip. Možda zašto i odakle hodočastite? Hodočastimo iz Dugog Sela, 90 km to, udaljeno odavde. Hodočastimo zbog vjere, zbog jačanja vjere. Malo trpljenja pomaže u razvijanju vjerskih osjećaja. Kako ste hodočasnici? Bilo je možda i žuljeva ili? Bilo je i žuljeva i umora i
svega, ali sve to slatko. Verovatno ste i molili krunicu. Jesmo. Jesmo. Kako dugo hodočastite, svake godine ili je to bilo sada? Prvi put u Svetom Josipu u Karlovac ove godine, a inače često hodočastimo u Ludbrig, on je udaljen od Dugog Sela 80 km, Marija Bistrica 30 km. Lijepo. To je skoro svakogodišnje hodočašćenje. Lijepo, lijepo. Kako je bilo vama na hodočašću? Pa nama je bilo dobro, mi još smo mladi, pa nam je to problem. Još nije tako jako teško. Da, jedino što noge bole, ali to je normalno da bole noge. Da, da, to će biti sve Bože, Bogu da. Slavu. Da. Noge ne idu, ali zato glava ide. Uzvijelo sve. Da, da. Možda koju preporuku gledateljima želite reći? Pa samo volja. Volja i treba se posvetiti. Volja i ne treba ništa više osim volje. To je najbitnije. Volje i vjere. Treba se malo više posvetiti vjeru. Da, da. Sa takim hodočašćem dubite i dubino vere, verovatno, ne? Dakle. Da. I želju da se spoznaje što više. Trebali bi se više ljudi educirati oko katefeze, oko vjerskih pitanja i tako. Nije dobro vjerovat samo zbog folklora. Da, da. A ko vas je potaknuo da ste hodočastili ovo lijepo svetišće Svetog Josipa u Karlovcu? Evo, nećak me potaknuo, a prošle godine sam bio prvi put ovdje za Uskrs na misi, pa kak je to Sveti Josip, ja sam Josip, pa sam dao ideju ujaku da bi mogli ove godine ići pješke u Karlovac. Znam da imamo obitelj, imamo na pola puta familiju, tako da nam je bilo lakše, jer smo prvi dan do njih, pa smo tam spavali, pa onda nastavili. Inače, da nemamo tak, da prepolovimo, bilo bi malo teško. Hvala lijepo za ove riječi, ovo ispovjed, pa želim vam svima obilje Božje blagoslovi sve dobro. Hvala i također i vama puno pođe. Prijatelji, sa veliko radostom lijepo pozdravljam veličasnog Antona Senten u emisiji Pod poti u Narodnom svetišću nacionalnom u Karlovcu. Hvala Isus i Marija i drago mi je da ste sa nama. Hvala Isus i Marija i Sveti Josip, lijep pozdrav vama i svim vašim gledateljima i slušateljima. Veličasni, možda bih vas zamolio da se nam ukratko predstavite. Ja sam dakle Anton Senten mlađi. Naime, postoji još jedan svećenik koji ima isto ime, isto i prezime, stariji od mene 5 godina, zato se potpisujem mlađi. Mogu reći da u sve ove neke titule koje imamo, ovo mi je najvažnije, svakim danom dobiva sve više na značaju i molim Boga da taj moj kolega i dobar prijatelj svećenik živi recimo do 80. kako bi se onda u 75. potpisivao mlađi. Ja sam rođen u Hrvatskom Zagorju, u župi Svetog Križa, Začrtje. Svećenik sam postao 1996. Bio sam kapelan u župi Svetog Antona Padovanskog u Sesvetskim selima, u uzvišenju Svetog Križa u Sisku. 3 godine sam bio na postdiplomskom studiju u Rimu, magistrirao sam pastoral mladi, bio sam i godinu dana tajnik kardinala Bozanića, povjerenik za pastoral mladi Zagrebačke biskupije. I onda sam ponovno vraćen u Sisak kako bi izvršio sve ono što je bilo potrebno, što se očekivalo za uspostavu, odnosno obnovu Sisačke biskupije. Tamo sam onda bio i župnik 5 godina. Zatim sam bio 2 godine župnik u župi Svete Barbare u Vrapču, koju su dugo godina vodili slovenski svećenici, lazaristi. I zapravo od lazarista sam preuzeo tu župu, i evo, mogu reći, naslijedio jednu bogatu duhovnu baštinu koju su upravo lazaristi, slovenski svećenici, dali hrvatskom narodu, ma usudim se reći, možda čak i vratili na neki način onu ljubav koju je i kardinal Stepinac pokazao prema slovenskim svećenicima, poglavito u vrijeme Drugog svjetskog rata. Pa i ovdje gdje se nalazimo, sada u nacionalnom svetištu Svetog Josipa, nakon 45. kada je zadnji svećenik umro ovdje nekoliko slovenskih svećenika djelovalo i vršilo istina i u istina teškoj situaciji. I evo, nakon 2 godine boravka u Vrapču,
naš kardinal me poslao ovdje u župu Blažene Djevice Marije Snježne i u nacionalno svetište, tu sam sad već 4 godine. Pored toga, puno se bavim medijima, nastojim koristiti mikrofon i kameru, pa i internet za propovjedanje i navještajne Bože riječi. Tako da evo, na Radio Mariji Zagreb imam redovito javljanje, 10 godina sam imao jednu svoju emisiju. Zatim na katoličkom radiju kontakt emisiju, na lokalnom radio Sljemenu, mada to i nije baš toliko lokalno, na Laudato televiziji imam jednu emisiju, uređujem glasnik Svetog Josipa, župni list, često izdajemo neke publikacije, tako da mogu reći da praktički svaki mjesec izađe neka nova tiskovina sa od nekih 100-njak stranica. Vrlo lijepo. Ja bih vas zamolio da kažete nešto o djetinjstvu, vašoj mladosti, po sve do časa kad ste dobili Božji poziv. Možda i koga od mlađih gledatelja i slušatelja nagovorimo za Božje zvanje. Da, ja sam 8. dijete u obitelji, ima nas 9. Nedavno smo imali jedan obiteljski sastanak, kad se skupimo svima nas 63, dakle moja mama, moja braća sa svojim obiteljima. Od tih 9 djece, zanimljivo, imam 4 tete časne sestre, dakle to su sestre od moga oca i jedan brat od moga oca jest bio svećenik. Tako da od njih je bilo isto 9, od tih 9 5 je odurno u zvanju. No iskreno ću vam reći, kada sam ja razmišljao i odazvao se Božem pozivu, neki su rekli da je krivi se odazvao, bio sam preživ. Predinamičan, tako da, ali ustrajuši u tom odazivu, s vremenom sam sve više i više spoznavao što to znati biti svećenik i sve više sam se oduševljavao. Bogu hvala, ustrao sam u tome. Ne mogu reći da je bilo nekakvih velikih problema, ali jednostavno promatranje mog župnika, razmišljanje o Bogu navelo me na to da se odazovem i tako da ne mogu se reći da je neki posebni se događaj dogodio, ali jednostavno osjećao sam taj neki poziv i jako mi je drago što sam svećenik. Možda jednu malu pričicu. Jednom dok sam bio u školi, jedan moj kolega se okrenuo prema mene i opalio mi jednu šamarčinu. Onda sam njega primio i htio mu vratiti. Tada je to vidjela učiteljica engleskog i prijavila nas razredniku. Jedno i drugi je dobio opomenu i za to smo trebali u knjižnici nositi doma mami ili tati da to potpišu. Kako sam imao 1 sat do škole, znam da sam se jako bojao što će sad mama reći, još ću doma dobiti kaznu, što se nisam primjereno vladao, iako je nisam bio kriv. I to su posvjedočili prijatelji iz razreda. I osjećao sam da mi učinjena jedna nepravda, jer sam se zapravo samo branio. I znam da sam tada razmišljao, kad ću ja biti učitelj, ja ću istražiti stvar do kraja. A onda mi u jednom trenutku prošlo kozao, pa čekaj, kako, pa nećeš biti učitelj, bit ćeš svećenik. E sada sam postao svećenik, predavao sam i u osnovnoj i u srednjoj školi vjeronauk, i dakle, i učitelj sam, i svećenik, i radiovoditelj. Tako da, postavši svećenik, u istinu se cijela lepeza zanimanja otvara, tako da evo, mislim da ne znam da bi bio igdje sretniji nego baš u svećeničkom pozivu. Ovdje se vidi da je Bog veliki. Kao svećenik ste vršili različne službe. Možda, koje službe su bile tiste koje su uticale na vas, na vas svećenički? Pa rekao bih ovako, najzahtjevnija služba koju sam imao svakako je bio dok sam bio tajnik našeg kardinala Josipa Bozanića. Kada sam postao tajnik, vratio sam se sa magisterijem iz Rima, onda mi jedan kolega rekao, ako si u Rimu postigao magisterij, kao tajnik to će ti biti doktorat. A jedan drugi mi je svećenik rekao da 10 godina pastoralne službe ti je kao 1 godina tajničke službe. I potpisujem ova 2 izjave. Dakle, tada, sjećam se, jedna od prvih aktivnosti moje tajničke službe je bilo hodočašće u slovensko Marijansko svetište. To je baš bilo ovako jedno zanimljivo hodočašće, tako da upravo kroz tu službu sam upoznao dosta široku lepezu crkve u Hrvatskoj, ali i u Europi, jer je naš kardinal uistinu aktivan član na tim brojnim destinacijama. Ali osobno meni nekako se najviše ostvarujem baš kao župnik.
Dok sam bio u Zagrebu, ipak je to bila najveća župa, imali smo 25 župnih zajednica koji su se tjedno sastajale u župi. Prosjek je bilo oko 20 članova u svakoj zajednici, dakle to je preko 400 ljudi tjedno je prolazilo kroz župu, negdje su se neki preklapali. I ta jedna prisutnost ljudima koji traže duhovnog, jednu duhovnost i s druge strane, kada svećenik tu može pomoći, to je istina nešto lijepo. I drugo, naravno da svaki svećenik se ostvario kroz sakramenat Euharistije, ali ja bih rekao da svoje svećeništvo najviše doživljavam kroz sakramenat Svete ispovjedi, jer ničim zasluženim dionik sam tako brojnih velikih Božjih milosti koje Bog kroz sakramenat ispovjedi, odnosno kroz svećenika, dariva ljudima. Tako da to su evo neki posebni trenuci u kojima, unatoč svih teškoća, čovjek na kraju kažem, Bože, hvala ti što si me pozvao u sveti red. Danas ste rektor Nacionalnog svetišća Svetih Josip u Karlovcu. Možda bi našim gledateljima i slušateljima Radija Marija ukratko predstavili historiju i sve i čitavo svetišće. Svetište je relativno novijeg datuma, ali opet štovanje Svetog Josipa i ne samo hrvatskom narodu, nego u cijelom ovim prostorima koje je bilo pod Austro-Ugarskom je jako dugo godina prisutno. No, ali idemo na početke, dakle, točno prije 331 godinu, dakle, 9. i 10. lipnja 1687. Hrvatski sabor izabrao je Svetog Josipa zaštitnika, oni su tada rekli Hrvatskog kraljevstva. To je bilo nakon one urote Zrinskih Frankopana, nakon teške situacije kada su Osmanli osvajali ovaj prostor, Austrija se polako oporavljala, pa i ona tražila neki svoj boljitak. I tako da je hrvatski narod bio dosta pritisnut. I na preporuku zagrebačkog biskupa Martina Borkovića, upravo je Hrvatski sabor donio tu odluku. On je te godine i umro, pa nije se to nešto previše ukorijenilo u hrvatskom narodu, ali evo, bilo je nekih ljudi koji su to jako dobro znali i širili. Svakako tu valja spomenuti Josipa Štadlera kao prvog sarajevskog nadbiskupa, koji 1873. još kao zagrebački svećenik pokreće glasnik Svetog Josipa, zabavno poučni časopis za mlade. Valja spomenuti Stepinca, koji je 1937. Osnovao župu Svetog Josipa na Trešnjevki i htio izgraditi nacionalno svetište. Ono što će vam sigurno biti zanimljivo, družio se sa Jožem Plečnikom i Jože Plečnik je napravio projekt, razradio sve. On je i skonstruirao, projektirao crkvu Gospe Lurdske u Zagrebu, u središtu Zagreba, u Zvonimirovoj ulici. A evo, čujem da se u Sloveniji pokreće postupak da ga se proglasi blaženim. Usudim se reći da dva blaženika su se očito jako dobro razumjeli i znam da to je trajalo proces, dakle, od 37. sve tamo do 46. dakle, praktički 10 godina, dok Stepinca nisu uhvatili i zatvorili, tad je to sve stalo. Dakle, napravljen je projekt, tu maketu čuvamo, čak smo je postavili tu maketu koju je Joža Plečnik napravio na naša glavna ulazna vrata, kako je Stepinac drži na svojim rukama. Prikupljali su se materijali, ali evo, zbog komunističkog režima do to Stepinčeve ideje izgradnje nacionalnog svetišta nije došlo. E sad, dolazimo ovdje u Karlovac. To je jedna isto zanimljiva povijest. Nalazimo se u Karlovcu na Dubovcu. Dubovac je sada jedna četvrt grada Karlovca, ali puno stariji od samog Karlovca. Karlovac kao Karlštad nastao je 1579. od austrijske vlasti i u buli osnivanja piše da je nastao podnos starog grada Dubovca. Sjećam se kad sam došao ovdje, imao prvu propovijed, onda sam rekao, dragi moji Karlovčani, svojim župljanima, a nakon toga mi je nekoliko njih došlo i kazalo, oprostite, mi nismo Karlovčani, mi smo Dubovčaki. I s pravom. Taj Dubovac se spominje već u 12. stoljeću, to je bila crkva Svetog Mihovila. Mi ovdje u svetištu čuvamo jednu vitrinu u kojoj se nalaze artefakti iz prvih kršćanskih vremena sa kršćanskim obilježjima, što nam samo govori jedan kontinuitet kršćanske zajednice na ovim prostorima. Iz toga zaključujem da je ova župa najstarija karlovačka župa, od kojih su nastale sve druge župe. A evo, dogodilo se da 46. smrću župnika Veslaja u župni dvor useljavaju partizani, komunisti,
pretvaraju je u političku školu i za svećenika 10 godina nema mjesta ovdje. I tada se tražilo neko rješenje, evo znam da su i neki slovenski svećenici ovdje službovali, dok 55. ovdje ne dolazi Marijan Radanović, koji isto tako se nema gdje nastaniti, nego nakon upornog ulaska u župni dvor, gore na tavanu u jednoj maloj prostorici, koja je nekad služila za sušenje mesa, ožbuka sebi privremeni smještaj. I tako se polako, kroz njegovu stalnu prisutnost, vraća jedna duhovna snaga gradu Karlovcu. Nakon 10 godina njegovog boravka, on traži molbu da bi gradio crkvu. Naravno, u početku mu ne dozvoljavaju, nakon upornog opetovanja i traženja, on ipak dobiva dozvolu i 1974. Oma dolazi kardinal Franjo Šeper i posvećuje novo izrađenu crkvu Svetog Josipa. Taj Marijan Radanović, graditelj ovog svetišta, osim što je zidao zgrade, zidao je živu crkvu kroz različite publikacije, medijsku djelatnost, izdavao je župni list, obnovio glasnik Svetog Josipa i vjerojatno na taj način senzibilizirao hrvatsku javnost da upravo ovu crkvu, zahvaljujući odlukama biskupa, 1987. uzdignu na čast nacionalnog svetišta. Tako da to je bilo na 300. obljetnicu odluke onog Hrvatskog sabora. Vrlo brzo je došao Domovinski rat, pa se svetište kao takvo nije moglo nešto posebno razviti, ali evo zato u zadnjih nekoliko 4 godina mi smo svjedoci nove Karlovačke rijeke, rijeke hodočasnika. Nema dana, a da netko ovdje ne navrati. A sve su češće ispunjene subote hodočasnicima, jednako tako srijede. Bogu hvala. Koje pobožnosti vršite na čast Svetog Josipa, a o Svetom Josipu vrlo malo znamo, oziroma malo, dosta puta premalo pričamo i oziroma govorimo. Da, Josip je, možemo reći u nekakvoj, jedno sam čuo jednog teologa koji je rekao da postoji presveto trojstvo na nebu, to je Bog Otac, Bog Sin i Bog Duh Sveti, ali postoji presveto trojstvo na zemlji, to je Isus Krist, Blažena Djevica Marija i Sveti Josip. To bi ovak jedno zanimljivo tumačenje, ne znam da li bi se svi teolozi s tim složili, ali to su činjenice. Dakle, mi ovdje nastojimo kroz 19 srijeda gajiti jednu pobožnost prema Svetom Josipu. Zašto 19? 19. ožujak je, dakle 19. mart, Josip, zarušnik Blažene Djevice Marije, i kroz 19 srijeda. U tih 19 srijeda objedinjujemo 3 Josipova blagdana. Dakle, već rečeni 19. ožujak, zatim 1. maj kao dan Svetog Josipa Radnika i 10. lipanj kao Sveti Josip zaštitnik Hrvatske, spomen na odluku Hrvatskog sabora. Kroz ti 19 srijeda molimo na 5 velikih nakana. Prva je za uspješan završetak školovanja djece mladi, Josip je školovao Isusa. Druga je pronalaženje radnog mjesta i pravednu plaću, Josip radi. Treće je dar bračnog partnera i brakove blagoslovljene ljubavlju djecom, jer je Josip glava svete obitelji. Četvrta je za svećenička i redovnička zvanja, ali jednako tako odgovorno vršenje dužnosti na razini obitelji, zajednice i domovine, jer je Josip odgojio vrhovnog svećenika koji je do ludosti križa izvršio svoju dužnost. I peta je za svetu i blagu smrt, jer je umro u dobrom društvu Isusa i Marije. I ono što je važno ovdje u svetištu, nema tjedna, a da mi ne dođe netko i svjedoči mi o brojnim uslišanjima koje se događaju po zagovoru Svetog Josipa. Sveta Terezija Avilska je rekla da se još nije čulo da je netko se iskreno obratio Blaženoj Djevici Mariji ili Svetom Josipu, a da nije dobio povrat ili potvrdu uslišanja. Ona čak govori dalje, ako se dogodilo da Josip nije odmah uslišao njezine molbe, to nije bilo zato što nije htio ili što nije čuo, nego jer je pripremao nešto još uzvišenije i ljepše. Što znači biti prijatelj nacionalnog svetišća i kako postati prijatelj? Da, mi smo osmislili jednu, kako sve više i više hodočasnika dolazi ovdje. Izdajemo glasnik Svetog Josipa koji ima lijepu nakladu, 7000 primjeraka, 5000 imamo pretplatnika, ovi 2000 ili nešto podijelimo ili se ovdje u svetištu može nabaviti. Dakle, osmislili smo jedan institut prijatelja nacionalnog svetišta koji za, dakle, one koji želi postati prijatelj, mi svake prve srijede u mjesecu posebno za njih prikazujemo svetu misu ovdje u svetištu.
Nastojimo komunicirati čestitajući rođendan ili imendan, pošaljimo neki dar dobrodošlice, a oni i redovito šaljemo glasnik Svetog Josipa, a oni se obvezuju da će jedanput godišnje uplatiti 200 kuna za svetište, a s tim novcem plaćamo, dakle zapošljavamo mladu osobu koja na neki način vodi kompletnu administraciju i oko glasnika Svetog Josipa i oko prijatelja i bude na posluživanju hodočasnicima. Vrlo jednostavno, dovoljno da nam pošalje ime, prezime, datum rođenja i da se prijavi, mi ćemo njima poslati pismo dobrodošlice i nema tu neke velike administracije i naravno onaj koji želi biti prijatelj jest prijatelj. Ako u nekom trenutku ne može ispuniti taj uvjet, neće se ništa dogoditi, mi ćemo i dalje za njega moliti i redovito slati glasnik Svetog Josipa. To ste lijepo kazali. Ko pa uređiva vaš glasnik Svetog Josipa? Glasnik Svetog Josipa, jako sam, usudim se reći, ponosan na njega. Zato što je to glasnik u kojem imamo suradnike, sveučilišne profesore. Dakle, recimo, evo, profesor Ivan Bodružić je čovjek koji je u Splitu diplomirao, u Rimu doktorirao patristiku, trenutno predaje na Zagrebačkom katoličkom bogoslovnom fakultetu, a njegove knjige objavljuje se u Rimu. Kad sam došao u Rim, vidio sam prijevode na talijanski, upravo neka njegova promišljanja. On redovito nam je suradnik. Tu je Nikola Kuzmičić, poznati pisac i vjeroučitelj, Stjepan Lice, književnik. Tu su neki drugi profesori koji nam rade na teologiji, povremeno se javljaju. Ali pored njih, tu su i ljudi iz skrovitosti, da tako kažu, kao što je bio i Sveti Josip, koji možda na prvi pogled nisu neke velika imena, ali su nam i itekako važni njihovi doprinosi. Tako da evo, s jedne strane želimo s te teološke pa i znanstvene strane prezentirati Svetog Josipa i ukazati na njegovu važnost, ali s druge strane želimo jednako tako dati prostor u našem glasniku za ono običnog, jednostavnog, malog čovjeka kakav je u biti bio Josip i baš iz te jednostavnosti je bio velik. Onda redovito izvještavamo onome što se u svetištu događa, objavljujemo sve prijatelje koji su tamo, zatim vrlo su nam važna svjedočanstva. U svakom glasniku Svetog Josipa objavimo barem jedno svjedočanstvo, dakle uslišanu molitvu koja se ostvarila baš po usrdnim molitvama upućene Svetom Josipu koji onda te ljude doveo do Isusa Krista. Našim gledateljima, slušateljima smo kazali kako doći do vašeg svetišća, pa vjerovatno imate i dosta hodočasnika, pa je vjerovatno dobro i da nam kratko kažete. Evo, rekao već da Karlovcem teku četiri rijeke, da je potekla i peta, to je rijeka hodočasnika. 2016. je bilo negdje oko 30.000 hodočasnika, prošle godine 70.000, možda malo za neka veća svetišta, ali za ovo mlado svetište je svakako zanimljivi broj. Mi se nalazimo u Karlovcu, to je središte Hrvatske, dakle ako u Karlovcu siđete s autoputa, od naplatnih kućica do svetišta treba vam 5 minuta. Tako da nije problem. Postoje neke oznake, tu se malo evo svađam, da bi tako kažem, sa gradskim ocima koji nikako da postave malo snažnije putokaze do nacionalnog svetišta, ali evo to isto zanimljivo, na toj staroj cesti od Karlovca do Jurovskog broda, dakle prema Sloveniji, nalazi se nacionalno svetište ili možda za one neke druge, to je 200 metara od Karlovačke pivovare na naselju Dubovac, tako da je po tome će onda znat naći. Ili odmah pored najstarijeg i najvećeg groblja u Karlovcu, to je katoličko groblje Dubovac. Šta bi preporučili hodočasnicima kada hodočaste u svetišće Svetog Josipa? Postoji nekoliko važnih datuma, to je svakako 19.3., 1. svibanj, 10.6., 15.9. slavimo posvetu nacionalnog svetišta, ali organizirano je možda najbolje doći subotom i vidim da sve više i više hodočasničke skupine to tako prakticiraju. Između 9 i 10 ja dočekujem hodočasnike na Svetim vratima, zatim u 10 sati slijedi kratko upoznavanje sa poviješću svetišta, u pola 11 je pobožnost, u 11 sati je Sveta misa, nakon toga možemo organizirati ručak ili još neke druge posjete našem prasvetištu, ja bih rekao, župnoj crkvi Blažene Djevice Marije Snježne, gdje se nalazi
i križni put ili neku drugu zanimljivu destinaciju u gradu Karlovcu. Danas ste i župnik u župe Blažene Djevice Marije Snježne, da bi nam mogli predstaviti i možda i vašu župu. Da, to je relativno mala župa, ima negdje oko 4000 stanovnika. Župa i dalje nosi patron, odnosno zaštitnicu Blažene Djevice Mariju Snježnu. Župna crkva je malo iznad nacionalnog svetišta, do nje se ne može autom nego samo pješice, ali i to je zanimljivo, ona je na pola puta od svetišta do starog grada Dubovca, jedne zanimljive turističke destinacije. Župa je vrlo aktivna, dakle svetište i župa se isprepliče, usudim se reći da je ovdje jako jaka zajednica mladih koja djeluje, koja pomaže i hodočasnicima, ali se svake subote okupljaju kao križari. Ja sam i njihov duhovnik, osmišljavaju brojne aktivnosti. Imamo jednu veliku dvoranu koju stane 500 ljudi, često organiziraju različite predstave sa kršćanskom tematikom i neke predstave su morali davati dva puta jer jednostavno dvorana nije bila dovoljno velika. Tokom ljeta organiziraju oratori, odnosno različite radionice za mlade. Dakle, od 5 do 9 sati na večer cijelo dvorište bude ispunjeno djecom kroz dramu, sport, glumu, pjevanje, igranje, svakako u središtu je Sveta misa. Tokom godine ti mladi novače, da tako kažem, nove svoje članove među onim najmlađima i onim iz osnovne škole, dakle ili oni od 1. do 4. razreda ili od 4. do 8. razreda i redovito za njih osmišljavaju programe. Zadnju subotu u mjesecu organiziraju hristijsko klanjanje gdje baš na prilagodljiv način mladima uz mnoštvo malih svijeća, različite meditacije, gitaru, uistinu to bude posebno i nedjeljnu večernju svetu misu oni animiraju. Ponosan sam na obiteljsku zajednicu koja se okuplja jedanput mjesečno u kojem, recimo evo u nedjelju u 4 sata popodne ja okupim bračne parove na temu evanđelja, dajem neke misli kako živjeti s jedne strane ili oni sami pripreme neke materijale koje su koristili, koje nam je Ured za pastoral obitelji Hrvatske biskupske konferencije pripremio, a za to vrijeme naši mladi čuvaju njihovu djecu. I onda na kraju, kad to završi, nakon jednog sata razgovora, popijemo kavu i pojedemo kolače koje su same obitelji donijele. Oni organiziraju različite projekte, poput proslava Valentinova, poput organiziranja dočeka nove godine u toj obiteljskoj jednoj atmosferi, poput brige za neke druge osobe ili još neke druge aktivnosti koje budu. Naravno, imamo i tri zbora koji djeluju ministrante, imamo stare križare, mlade križare, tako da mogu, imamo Josipove radnike, župa je uistinu dosta živa i evo, Bogu hvala. Iako brojčano nije tako velika, ali zadovoljan sam sa aktivnostima vjernika u našoj župnoj zajednici. Možda mi napomenuli koji svećenik redovnice izlaze iz vaše župe? Ova župa ima nekoliko duhovnih zvanja. Imamo nekoliko svećenika koji su, jedan živi u Njemačkoj, on je vodi i Njemačku i Hrvatsku misiju, zove se Josip Antonac, zatim je tu Matija Pavlaković koji je rektor međubiskupijskog sjemeništa u Zagrebu, tu je Marko Vuković koji je isto tako bio tajnik kardinala, a sada je na postdiplomskom studiju u Rimu, tu je Mladen Škvorc koji nije direktno iz naše župe, ali se ovdje okupljao, koji je vicekancelar u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Trenutno imamo jednog bogoslova koji se priprema kao grkokatolički budući svećenik. Imamo jednog bogoslova Franjica koji evo iduće godine bi trebao imati mladu misu i imamo jednog sjemeništarca koji razmišlja o svećeništvu i imamo jednu djevojku koja je ušla u red kćeri Božje ljubavi i evo razmišlja o redovničkom pozivu. To je baš, mada u gradu Karlovcu postoji još više svećeničkih kandidata ili svećenika, kako je ovo majka svim župama, jer su od ove župe nastale druge, tako da je, iako su sad oni na području druge župe, ali nekako vežemo. Trenutno grad Karlovac ima 10 bogoslova. Lijepo. Ko vam sve pomaže u pastoralnom radu? Ovdje smo dvojica svećenika, dakle ja kao župnik i supsidijar, to je profesor dr. Vlado Mikšić, koji usput predaje i povijest na katoličkom sveučilištu. Uz nas dvojicu svećenika, tu su tri redovnice, čeri Božje ljubavi, ali bih volio svakako ovdje spomenuti, tu je jedan grkokatolički svećenik,
protojere Stavroforu Željko Pajić, koji službuje u kapelici ove župe, ona je dana njemu na korištenje, ali on redovito ovdje ispovijeda i kad god nešto treba je tu. I ono zanimljivo, na području naše župe stanuje jedan vojni kapelan koji vrši svoju kapelansku službu u Hrvatskoj vojsci, ali i dosta često kad god zatreba ovdje se daje na raspolaganje. I naravno u gradu Karlovcu postoje dva samostana, Franjevački i Pavlinski. I redovito netko njihovih članova, pogotovo kada dođu hodočasnici, ovdje ispovijedaju. Mnogi su rekli da je upravo ovo svetište postala i ispovjedaonica grada Karlovca i šire okolice. Prije vašeg dolaska bili ste sa mladimi, sada ste opet sa mladimi, opet ste ih okupili. Možda vidite koju razliku ili je nema? Razliku vidim. Ja sam 22 godine svećenik. Evo, reći ću jednu stvar. Mojih prvih 5 godina svećeničke službe, mnoge sam mlade pripremao recimo za brak. Ne znam da li bi mogao jamčiti za puno njih da su ušli recimo u čistoće. Dok sada, ja upravo tu vidim jedan pozitivan radikalizam. Sada znam da je i, da tako kažem, živjeti u čistoći. Ovo je samo jedan primjer kroz kojeg se mogu dobro prikazati neke stvari. Trenutno, dok razgovaramo, u mojoj župi se nalazi, se odvija jedna duhovna obnova od 5 tjedana koju nam vodi povjerenik za pastoral duhovnih zvanja, veličasni Jakov Rađa, koji svaku subotu dolazi ovdje i dvorana mi je puna mladih. Dakle, mladi su željni Boga. S jedne strane, svjestan sam da svijet u kojem živimo, mladi čovjek ne poštuje nikakve važne ljude, odnosno ne važne ljude, nego autoritete, dok s druge strane, ovdje sada se događa da imamo s druge strane koji su svjesni važnosti Krista i na neki način upravo u crkvi pronalaze svoje utočište gdje će se skloniti od ovog svijeta kojemu je samo materija važna. Tako da tu osjećam jednu veliku odgovornost, mene osobno kao svećenika, ali i svih nas odrasli, da tim mladima znamo dati, da prepoznaju ideale i pomoći im da ih mogu slijediti. Na želju naših gledatelja ste vi danas naš gost. Kako vi vidite katoličke medije u Hrvatskoj i možda i u svijetu i u kojim medijima radite? Da, mislim da je veoma važna uloga katoličkih medija. Ja bih rekao, bilo bi dobro kada bi mi katolici bili prisutni u svjetovnim medijima, koliko je to moguće, koliko nam to oni dozvoljavaju, ali isto tako da pored toga imamo i svoje medije. Obzirom da radim i na katoličkom radiju i na Laudato televiziji, upravo kroz ovo svetište gdje dolaze ljudi iz različitih krajeva, redovito mi se ti ljudi javljaju da su čuli ili vidjeli neku od mojih emisija. Znači da postoji jako veliki interes za to. I tu je naša odgovornost. Jer ako čitamo evanđelja, onda govori kako će se propovijati po krovima. A na krovima su antene, jel tako? Dakle, upravo je to na neki način nagovješteno da je važno da stvaramo svoje medije kroz koje ćemo ljudima ponuditi sadržaj koji itekako je potreban današnjem čovjeku, kada nije pitanje hoće li doći do informacije, nego ih poučiti pored mnoštva informacija kojima je današnji čovjek bombardiran, da zna izabrati ono što je dobro za njega i ono što mu je korisno. Tako da, s jedne strane, postoje katolički mediji, možda bi se trebali malo više međusobno povezati, jer evo, i sam uređujem glasnik Svetog Josipa, znam da svako malo jača župa ima neke svoje glasilo, pa se tu koji put imam dojam da se to malo i rasprši, da se na neki način više objedinimo, jedne druge preporučamo da bi možda bili produktivni. Evo, to je možda jedno od mojih razmišljanja što bi nam pomoglo i zato je dobro da mi međusobno jako dobro surađujemo, baš da jedne druge potičemo i jedne druge ohrabrujemo. Znam da postoje i drugi katolički mediji, evo, ja ću reći, nekad su govorili da je, su nekad, evo, braća Slovenci dolazili u Glas Koncila da nauče nešto, a čini mi se da sad bismo mi trebali u Sloveniju ići i naučiti nešto od katoličkih medija od vas Slovenaca. Tako da, evo, tu jako dobro radite, evo, jer redovito družinu primamo, kad god dođem tu slušamo Ognjišće, tako da, evo, drago mi je sva ta aktivnost i Bogu hvala, neki bude što više, treba to današnjem čovjeku.
Gdje sve vas naši slušatelji mogu da vas čuje i vide? Možda kažete termin. Pa. Da, evo možda najdugovječnija moja emisija je upravo na Hrvatskom katoličkom radiju. Svakog utorka od 11:30 do ponoći zapravo je emisija u kojoj ja nešto ispričam iz svog svećeničkog života i nakon toga otvaram telefone i ljudi mogu, zapravo pokušavam kao svećenik slušati ljude. Na Radio Mariji jutro u 10 sati svake srijede izvještavam onome što se u svetištu događa ili što će biti. Na Radio Sljemenu to je 3:30, dakle od 15:30 je opet jedna kontakt emisija gdje ja kao pastoralni župnik nastavim odgovoriti na konkretna pitanja o vjeri. Bude zanimljivih razgovora, to je jedan svjetovni medij u kojem evo kao katolički svećenik nastojim odgovarati na njihova pitanja. Na Laudato televiziji postoji emisija koja se zove Prozor Svetog Josipa u kojoj ugošćavam goste i s njim 15 minuta razgovaram o vjeri i o tome koliko je Sveti Josip važan za našu vjeru. Ta emisija se u srijedu ponavlja 3 puta, ujutro, u podne i negdje na večer. Ne znam ja sad sam točne termine u kojim ima, ali znam da to redovito ide. I ove druge tiskovne medije u kojima se mogu nabaviti, kao što je Glasnik Svetog Josipa, Župni list ili evo, redovito pišem i kolumnu za Karlovački tjednik koji se objavljuje svakog tjedna. Kako vi osjećate, odnosno kako ljudi poznaju Svetog Josipa, kako imate dojmove? Pa mislim da smo mi sada generacija koja prepoznaje jednu veću pobožnost prema Svetom Josipu. Dakle, sve više i više, dobro, možda zato što sad je ovo nacionalno svetište se polako predstavlja kao središnje mjesto štovanja, pa onda na neki način ovdje do mene dolaze informacije o toj velikoj pobožnosti. Znam dosta muških zajednica mladih koji su se uzeli Svetog Josipa za zaštitnika. Znam dosta ženskih zajednica mladih koji su se uzele za zaštitu Svetog Josipa. Njega mole, tako bi muža htjele biti. Ovi dečki mole, takvi bismo htjeli biti muževi. Tako da, upravo kroz ovo svetište, gdje svake srijede pozivam novog propovjednika, pa na neki način i njega malo potaknem da više o Josipu razmišlja, pozivam različite zajednice da hodočaste ovdje i mnogi mi kažu da su zapravo sve više otkrivaju Josipa kao evo dobrog zaštitnika kome je lijepo se moliti i koji nam pomaže u rastu naše vjere, koji nas evo kao što je vodio Isusa Krista, vodi nas, a onda isto tako i dozvoljava da i mi njega povedemo da bismo zajedno evo častili Blaženu Djevicu Mariju Isusa Krista. Sve više i više se ta pobožnost prema Svetom Josipu razvija. A on itekako nam ima šta progovoriti u ovom današnjem vremenu. Vreme vrlo brzo će procuriti, će proteći i tako ćemo morati da završimo ovo misli. Što bi željeli pokazati, oziroma kazati našim gledateljima u kraju emisije potputi? Ja bih htio reći, Sveti Josip je putovao i on je bio na putu. Pa evo, drago mi je da baš mogu biti gost ove emisije i prezentirati Svetog Josipa. Važni događaji su se događali baš njemu po putu. Dakle, poneprije, kad je išao prema Blaženoj Djevici Mariji, dogodila se teškoća, ona je zatrudnjela, on nije bio biološki otac, i upravo zato što je bio iskren, došao mu je anđeo koji mu je rekao, ne boj se uzeti Mariju, ženu svoju, što njoj začeta doista Duha Svetoga. Nakon toga je s njom pošao prema Betlehemu, gdje opet išao jednu neizvjesnost, ali jer je bio čovjek Boži, Bog je razriješio. Makar u skromnoj štalici, Isus se rodio, živ i zdrav. K njima su došli pastiri i mudraci sa istoka, sve je nekako na putu. I nakon toga je opet po tom na putu Isus, odnosno Josip sačuvao Isusa kada su išli u Egipat. Ono što je možda aktualno i u Sloveniji i u Hrvatskoj i Bosni, Josip je sklonuo se dok je bio problem za njegovu obitelj, ali se vratio u rodni dom. Ja bih rekao da je to velika poruka danas i našim mladima. Možda nisu najidealniji uvjeti u našim domovinama, ali treba otići kad opasnost prođe i ponovno se vratiti u svoj zavičaj. Nadalje, kad je išao prema Jeruzalemu, kad su se vraćali opet po putu kući, izgubili su dijete, ma i naši roditelji izgube dijete, na ovaj ili onaj način. I opet su se vratili, putovali do hrama gdje ga nisu ponovno našli. Pa evo, i cijeli naš život jest na putu.
ako na tom putu uzmemo Josipa sa sobom, ne znači da ćemo biti oslobođeni teškoća, ali sigurno sve će dobro završiti na kraju, kao što je bilo Josipovom životu. Zato neka na našim životnim putovanjima uvijek bude prisutan Josip, s njim dolazi Marija i Isus. Dragi prijatelji, ja bih vas povabio ovo lijepo svetišće Svetog Josipa u Karlovcu. A možete, ste i čuli gdje možete veličasnog Antona Svete Mlađog da čujete i vidite. I ja bih se vam u kraju emisije zahvalio za razgovor, riječi bez što, besede koje ste kazali. I u životu vam poželim obilje Božjeg, blagoslova i sve dobro. Neka vam dobri Bog naplati za sve dobro što radite i posebno za ove mlade. Hvala lijepo vama, a ja ću kao rektor svetišta i vas i vašu emisiju, vaše slušatelje, vaše gledatelje rado preporučiti u molitve i zagovor Svetog Josipa. Jako je važno da zajedno radimo, ja kao svećenik i vi kao vjernik laik. Zajedno smo jači. Hvala lijepo. Poslovili pa se budemo sa ovog lijepog svetišća. Hvala Isus i Marija. Anđeo Gospodina vijesti o Mariji. Zdrav Marije, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Evo službenice Gospodje. Zdrav Marije, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Marije, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marije, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marije, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Pomoli se, milosti puna, Gospodin, i duše naše, da mi Hristo plađao na vještini spoznani tijeli Hrista, Sina Tvoga, pomoci ovoj križu slavi svoj slučaj, gdje ne budemo po istom Hristu, Gospodinu našemu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Preminulima pokoj vječni dragi Gospodine. Počivali u miru. Čvrsto vjeri Boga Otca i Sina i Duha Svetoga. Života želim potvrditi svoj krsni zavez Bogom. I tako moliti sve i pravilosti zdraviti. Glavna ulazna vrata, brončana, zapravo bakrena, to je bakar, izradio to jedan naš lokalni umjetnik, po mojim preciznim napucima, sastoji se od tri dijela. Ovo su Karlovačka vrata, što se najbolje vidi po ovoj Karlovačkoj zvijezdi. Dakle, po tome je i Karlovac poznat trenutno, jer je Austro-Ugarska, kada je radila utvrđeni generalski grad, kao vojni grad, ono, čuli ste za izjavu antimorale kristijanitatis pređeđe kršćanstva je bilo upravo na tom mjestu Karlovac i Sisak i tu se branio Beč. I upravo ta Karlovačka zvijezda je trebala poslužiti kao jedan utvrđeni vojni grad. A ovo su nacionalna vrata i vidite u pozadini je Hrvatska šahovnica. Ova vrata pričaju o povijesti štovanja Svetog Josipa po hrvatskom narodu, a ovo povijesti nastanka ovog nacionalnog svetišta. I treći dio koji to na neki način objedinjuje sa teološkom podlogom. Jedna i druga vrata imaju po četiri slike. Prva slika prikazuje Martina Borkovića. On je bio jedan mladić, rođio se tu između Karlovca i Zagreba, u Domagovićima, jedno selo pored Jastrebarskog. I to je, o njemu bi mogao jako dugo pričati. Bio je pavlin, vrlo učen i postao general palinskog reda.
i za vrijeme njegovog upravljanja pavlinima u cijelom svijetu u Lepoglavi je bilo takvo središte da su se tamo mogli stjecati akademski gradusi. 37 doktorata je tamo obranjeno. Neki kažu da nije austrijski car zabranio pavline na području svoje carovine, vjerojatno Częstochowa se ne bi razvila u Poljsku, nego bi to bilo u Lepoglavi. Toliko je to bilo jako mjesto. Imate pašku čipku, imate i lepoglavsku čipku, sve to zahvaljujući pavlinima. Taj pavlin, dakle, u 70. godini svojih života, neki kažu da su čak malo to prekrivali, postao je zagrebački biskup, bio je 20 godina biskup, pokrenuo je 4 sinode i na toj zadnjoj sinodi on je predložio Hrvatskom saboru da izabere Svetog Josipa zaštitnika Hrvatskog kraljevstva. U vrijeme njegovog upravljanja zagrebačkom biskupijom dogodila se urota Zrinskih Frankopana, gdje vjerojatno svi znate, kada su se dakle ti naši velikaške obitelji htjele izboriti za malo bolja područja za ovaj narod i on je tu puno posredovao, lobirao je za njih da ne budu pogubljeni, ali evo nije uspio. Odmazda Beča bila je tako velika da su i odrubili glave, razorili obitelji, konfiscirali imovinu, čak su htjeli uzeti i Banjsku upravu i upravo taj Martin Borković je dao jednu važan doprinos da do toga nije došlo. Pa stoga je i on sam jedno vrijeme upravljao pravnim poslovima Banovine Hrvatske. Ja bih zaključio s tim ovako, to je čovjek, dakle, svećenik, redovnik, biskup, cijelo vrijeme pokorno živio, na kraju je shvatio od svih tih političara ništa, ništa velike vajde. Jedino nas još Bog može pomoći i zato je predložio Hrvatskom saboru da Svetog Josipa izabere kao našeg nacionalnog zaštitnika. Zašto Svetog Josipa? Samo neke poveznice. Sveti Josip je kraljevskog roda, plemenitog roda, pa i mi Hrvati smo plemenitog roda, nikad nikoga nismo napadali, samo smo se branili. Dalje, evanđelisti ga zapisuju kao običnog malog neznatog zanatliju, ali takav mali neznati čovjek obranio dostojanstvo Blažene Djevice Marije i sačuvao je život Isusa Krista. Dakle, borio se sa daleko moćnim ljudima onog vremena. Pa to su mi Hrvati. Jeste čuli kad za Katalonce? Koliko ih ima? Je li imaju državu svoju? Koliko ima nas Hrvati? Jel imamo svoju državu? Ajmo dalje, jeste čuli za Kurde? Koliko ih ima? Puno. 20 miliona samo u Turskoj plus još toliko izvan. Jel imaju svoju državu? Koliko ima nas Hrvata? Jel imamo svoju državu? E, dobar posao su napravili ovdje sveti mjesto. Vrlo plastično. Ajmo dalje. Taj Martin Borković, dakle, 9. i 10. lipnja, na današnji dan, ne znam da li je taj sabor trajao dva dana ili ostalo su ta dva datuma, dakle 9. i 10. lipanj 1687. je donešena ta odluka. 30.10. Martin Borković umire. Dakle, nije mogao ostaviti alate da se razvije pobožnost prema Svetom Josipu, ali bili se neki ljudi koji su na tome silno radili. To je ovaj tu, Josip Štarder. On je živio u Zagrebu 1873. pokreće jedan časopis, zabavno poučni časopis za mlade, glasnik Svetog Josipa, koji je izlazio 12 puta godišnje, vrlo brzo se raširio i imao je veliki utjecaj poglavito među mladima. Recimo, tamo je donešena jedan članak u kojem govori kako se Napoleon pod zadnje dane svoga života zvao katoličkog svećenika da se ispovijedi. Inače, za katoličku crkvu je govorio Zmija Krastača, ne znam jesu, to je Žaba Krastača. Ili, recimo, tamo je on donio da je Kristofor Kolumbo tražio da na svakom njegovom brodu bude jedan svećenik i kad je došla nedjelja, spustili su sidra i morala je biti sveta misa. Eto vam o radnoj i neradnoj nedjelji. Sve je to već objavljeno u tom glasniku Svetog Josipa. Josip Štarder 1881. postaje prvi sarajevski nadbiskup i cijelu sarajevsku, odnosno bosansku crkvu, stavlja pod Josipovu zaštitu. U velike doprinosi širenju štovanja Svetog Josipa. 1937. prati na slovenska televizija. Ovo je Blaženi Alojzij Stepinac i na rukama drži maketu jednog Slovenca, Jože Plečnika. To vam je jedna velika faca među Slovencima, za njim su se grabali i Austrijanci, i Česi, i Poljaci, svi su ga nekako svojatali, a ja bih rekao da svetac svetac prepoznaje. Slovenska crkva trenutno vodi postupak da se Jože Plečnik proglasi blaženim. I upravo je on napravio maketu koju vam vode sada makarski fratri,
crkvu, dakle, Gospe Lurdske u Zvonimirovoj Zagrebačkoj, tamo gdje Sanader redovito dolazi na misiju, tako da sad ne znam detaljno dalje. Dakle, tu je crkva je ostvarena, a maketa ove nacionalnog svetišta Svetog Josipa, nažalost, zbog toga što su stupice zatvorene, nisu. Koliko je meni poznato, dakle, prvi čovjek koji je predložio da hrvatski narod ima nacionalno svetište je upravo Blaženi Alojzije Stepinac. Vi ćete sada ići u Krašić. Ako ćete listati tamo misali s kojega je služio misu, vidi se da je na onom dijelu gdje se spominju sveci Blažena Djevica Marija on svojom rukom napisao i Blaženog Josipa. Dakle, umro je 60. a drugi Vatikanski sabor koji je pokrenuo da se u misalu, u misama spominje Sveti Josip, je bio 65. Uvijek su vam sveci preteča nekih velikih događanja. Stepinac je, dakle, htio napraviti nacionalno svetište Svetog Josipa. Dok je bio u zatvoru, redovito ga je spominjao misi i na temelju litanija Svetog Josipa za svaki zaziv je napisao jednu propovijed, veća nego moj križni put. I dakle, upravo to ova slika prikazuje. Zagrebačka katedrala, čujte, ne možemo mi bez Splita, odmah je tu zvonik Svetog Duja. Zašto je on tu? Tako je. 1972. hrvatski biskupi, ili točnije biskupi hrvatskog govornog područja, tada je bila ona BKU, i biskupi hrvatskog govornog područja su imali često svoje sjednice i oni su zauzeli stav da odluka Hrvatskog sabora iz 1687. i dalje na snazi, da nikad nije prestala, a u Splitu 1987. dakle prije 31 godinu, su ovu Karlovačku crkvu Svetog Josipa digli na čast nacionalnog svetišta. Kako je do toga došlo, govori ova to vrata. Nalazimo se u Karlovcu, na Dubovcu. Kad sam došao ovdje za župnika prije 4 godine, onda su mi, ja sam počeo propovijed, dragi moji Karlovčani, ali u svakoj župi imate dežurne prigovarače, jel tako župić? Uvijek koji nešto tamo prigovaraju, kaže veličasti, nismo mi Dubovčaki, mi smo mi Karlovčani, mi smo Dubovčaki, vam su me primjene na red, rekao dobro, zato ih sad častim kao tamo i rješavam mnoge stvari, tako. Ali spravo, dakle, ovo je stari grad Dubovac, ovo je naša župna crkva Majke Božje Snježne. Dakle, vi marijanska djeca ste u marijanskoj župi. Dakle, tu unutra, ne znam jeste primijetili, imamo vitrinu s artefaktima iz prvih kršćanskih vremena. Ono što je Nin za Dalmatinsku Hrvatsku i Solin, to je Siscija za kontinentalnu Hrvatsku. Obzirom da Kupa povezuje Sisak i Karlovac, dok je bio Kvirin Sisački kojega smo slavili nedavno, ovdje su, dakle, očito i ti rimski vojnici dolazili i ovdje pratimo jednu organiziranu kršćansku zajednicu. Posljedica toga je Dubovac i sadašnji Karlovac. Dakle, hoću reći da je ovo iz svih tih povijesnih artefakata i dokumenata najstarija Karlovačka župa od koje su nastale sve druge Karlovačke župe. Ta najstarija Karlovačka župa 1946. je ostala bez svog župnika, jer ovi partizani, komunisti, antifašisti su se naselili u ovu zgradu i tu napravili školu za one svoje kursare, znate, on ideš na kurs i na jedan put postaneš direktor nečega. To je sve bilo tamo tu unutra. I naravno da župnik nije mogao doći. Dolazili su neki slovenski svećenici koji su bili ovdje, ili hrvatski, pa onda ono, znate, bude tjedan dana, pa mu organizira narodno suđenje, pa ga ispraši, pa ga malo izbatina i tako. 10 godina ova župa bila bez svog župnika. Najviše su ipak njom upravljali Franjevci iz Karlovačke zvijezde. 55. ovo dolazi ovaj svećenik, Marijan Radanović, on je rodom iz Severina pored Bjelovara, i ni on nije mogao ovdje stanovati, 2 mjeseca je lutao, i onda konačno primijetio jednu sobu gore, na vrh tavana koja je nekad služila kao puštica, ali nije bilo ni pršuta, ni pancete, ni kulenove seke, nego tek neka drva. Pitao onu drugaricu koja je bila dolje, bila voljna ta drva preseliti na drugi kraj tavana, onda ona sazvala kućni savjet i zaključila, ipak je to popovska kuća, neka se pop tu naseli. I tako je uredio tu sobu 2x4 i od tut je počela nova evangelizacija grada Karlovca. Stepinac je u to vrijeme u Krašiću i on govori, sad sam konačno miran, jer je Karlovac u dobrim rukama svetog svećenika. 19 godina nakon toga dolazi ovamo 15. rujna 1974. kardinal Franjo Šeper, tadašnji pročelnik kongregacije za nauk vjere, i posvećuje novoizgrađenu crkvu Svetog Josipa. To je bilo izvanredno čudo. Dakle, u župi u kojoj 10 godina svećenik nije smio doći, 19 godina nakon toga
on je toliko, ja bih se usudio reći, duhovno pokorio grad Karlovac, ne samo da ih je pripitomio, nego je evo dobio dozvolu, izgradio crkvu i Karlovac je postalo jedno potpuno drugačije ozračje. To je uistinu znači. Inače, samo da znate, do 90. u Karlovcu je bilo 30.000 vojnika i 20.000 civila. Vaš profesor, uvaženi Slavko Kovačić, povijesti, ovdje služio vojsku. Pater Mihal Senz Martoni kao bogoslov, ovdje služio vojsku. Pater Stjepan, direktor Radio Marije Friedel, ovdje. Dakle, mnogi bogoslovi su upravo ovdje. I to je zanimljivo, tamo su bile vojarne, ovo je bilo malo sa strane, pa su tu dolazili kao bogoslovi skrivečki na svete mise i ispovjedali se kod Marijana Radanovića. Mnogi za njega kažu da je bio svetac. On, osim što je sagradio crkvu, pod čijim trijom se nalazimo, župni dvor, dvoranu, povratio cijelu ovu zgradu crkvi, bio je jaki nakladnički djelatnik. Nešto ala vaš župnik i ovo ja, moja skromnost, tu koje nešto ovako piskaramo. Pa je pokrenuo župni list, vlasnik Svetog Josipa. Možda imate u svojim kućama, o ovoj kući se ne psuje, zašto da vrijediš ono što ja poštujem. E to je me nastalo tu i brojne druge brošure. Sve je to rezultiralo da su u Splitu 1987. biskupi Hrvatskog govornog područja ovu crkvu digli na čast nacionalnog svetišta. On je bio vrlo lukav. Znate što je radio? Pokrenuo je glasnik Svetog Josipa i poslao svim mogućim i nemogućima. I pitao kako ćemo proslaviti godinu Svetog Josipa. I onda su oni davali prijedloge. On je te prijedloge sve napisao na jedno pismo od 10 stranica i kaže mu, hrvatski narod traži da se obilježi godina Svetog Josipa, da se proglaše neke posebne medalje, plakete i kaže ne ja. I na kraju kaže, evo, hrvatski narod traži, pozivao se na Stepinca, da se izgradi nacionalno svetište ili već postojeća crkva proglasi blaženom. Nije ništa rekao, ali su biskupi shvatili, nuva moje. Evo, i tako su onda hrvatski biskupi, na temelju tog njegovog mudrog djelovanja, ovu crkvu uzdigli na čast nacionalnog svetišta. Došao je Domovinski rat, sve je nekako zatišje bilo, ovdje su bila česta bombardirana i svetište kao tako nije se moglo razviti. Zato smo mi svjedoci ovih zadnjih godina da zapravo, ja bih se usudio reći, ubiremo plodove tog zauzetog rada Marijana Radanovića, njegovih kapelana, časti sestara, štovatelji Svetog Josipa. To prikazuje ova zadnja slika gdje Karlovcem potekla jedna nova rijeka. Neki kažu da je to rijeka pive, ma nije, je i to isto. Tu je 200 metara Karlovačka pivovara. Da, neki kažu da zato Irci stuju Svetog Patrika jer je dobar Guinness bir, pa dobro, imamo Karlovačko pivo. Već sam im rekao da napravi pivo Svetog Josipa, ali još me ne slušaju. Ali pomažu, dobri su. Ovo je nova rijeka, rijeka hodočasnika. 2016. prošlo je 30.000, prošle godine 70.000. Vas sam nacrtao ovo tu ste vidio. Evo, ovo bi trebao biti kardinal Josip Ozarić, kaže da su ležamo hranjoki i tako. Zašto ljudi ovamo dolaze? Da, još evo. Onda kad govorimo o rijekama, ovo vam je mandrola, što sa prijevoda na latinski znači baden, bajame, mi to radimo isto, a to su vam zapravo hipostatska unija, dvije kružnice u jednoj što označavaju jednoga boga, odnosno, a dvije njegove naradi. Naravi, ovo su vam drinske mučenice, obzirom da ovdje djeluju časne sestre drinske mučenice, žene koje poznamo i nebrojeno mnoštvo naših Hrvatica koje su svoje krv prolile za Isusa Krista, krv slavni i vjeru slavu, i muški koji su isto tako mučenici, i za one koje ne znamo, koji su tu podno Isusovog križa, ovo gore bi bio raj. Na glagoljici smo napisali Sveti Josipe zaštiće Hrvatske moli za nas, jer su glagoljaši bježeći pred Osmalijama iz Topolskog sklonili se ovdje, a ovo je tekst koji sam već spominjao na propovijedi Sveti Josip Krista Spasitelja, vjerni hranitelj, Djevice Bogorodice Djevičanski zarušnik za posebnog zaštitnika Kraljevine Hrvatske u Hrvatskom državnom saboru od svih redova i stara jednoglasno odobran, a u Splitu 34.1987. su napisali biskupi jedno pismo, detalj tog pisma smo ispisali ovdje. Neka u ovom svetištu, pobožni hodočasnici, to ste vi, nalaze svjetlo Božje riječi, naravno smo dobro protumačili, milost sveti sakramenata, hrabrost za dobro, utjehu teškoćama života, poticaj na djelotvornu ljubav prema Bogu i ljudima. I ono zapravo sad najvažnije, to se stvarno ovdje događa. Neki ste možda već neke priče čuli, ali neke ću ponoviti. Govorim neke one koji su možda lako ispričljive, u kratkim crtama ih mogu ispričati. Imam tu jednu gospođu, zove se Irena, ona je postala baka, svaki dan ovdje pred moli krunicu, na osobit način
srijedom mi pomaže oko organizacije čitača i svega toga. Sin se zaljubio njezin, nije baš bilo sve onako kako bismo mi to htjeli, dogodila se ljubav, šta ćemo sad to? I sad, vjenčali su se, sve smo to uredili i dobro je bilo sve na kraju i sad htjeli bi imati dijete. Njezina snaha imala 3 spontana pobačaja. Sve nešto zakomplicirano. I konačno, baka, odnosno mama, cijelo vrijeme tu prebire krunicu Svetog Josipa i moli za svoju snahu i svoga sina. I na kraju, konačno, plod se počeo razvijati. I sad prešlo, dakle, ona kritična faza kada je prije toga imala spontane pobačaje i odlazi liječnici koja ju prati, ginekologinji, ide na ultrazvuk i vidi, kaže, ovo je sad sve dobro, ali zapravo dijete je jako bolesno i bolje da to abortirate, nema šanse da se rodi, vidi velike probleme na mozgu, to uopće neće biti zdravo. Snaha ipak nije pristala na pobačaj, baka cijelo vrijeme moli i dijete se rodilo živo i zdravo. Kad se rodilo, čekaj, to ti je početak priče. Kad se rodilo, mama, snaha, dakle te naše Irene, zove se Tena, primjećuje da nešto nije dobro. Dijete pokazuje neke čudne znakove, kaže pa nije, to ti tako normalno razvoju. Otiđe opet onda toj doktorici na ultrazvuk i kaže da, sve ono što smo govorili s mozgom, to se zapravo dogodilo i dakle ne vjerujem da će živjeti možda tjedan, dva. Opet baka Irena uzima krunicu Svetog Josipa i prošla je, mislim, jedno 2 mjeseca. Nakon toga ponovno idu na taj ultrazvuk, renge, ne znam šta. I sad ta doktorica kaže da mi je netko prije, drugi doktor, snimio sliku, a ja sad ovo, ja bih rekla, to nije slika od iste osobe. Ali obzirom da znam sve što sam snimila, ovo je neopisivo. Ništa od onih bolesti ja više ne vidim. Dijete se zove Rok, krstio sam ga prije par mjeseci, prošlu nedjelju su bili opet, dao sam joj uspomenu na krštenje. Druga priča. Bračni par mi dolazi u župni ured. Veličanstveni, htjeli bismo krstiti dijete. Ja zapišem sve ono što svećenik treba, dobro. I sad završio mi tu papirologiju. Veličanstveni, se vi sjećate, 3 godine poslije ste bili kod nas. Mi smo vam se pojavili kako ne možemo imati svoje dijete, pa smo vam rekli dajte molite za nas. Žena je već u 40. godina. Ne znam zašto. Došlo mi je. Ja njima kažem, znate šta, ja ću moliti Svetog Josipa i vi ćete dobiti svoje dijete. Veličanstvo, to je to dijete. Nismo trebali posvojiti i to su bili spremni. Zato će se zvati Josip. Prošle godine u 10. mjesecu ja sam ga ovdje krstio. Živ, zdrav. Dolazi mi jedna gospođa, meni osobno ta priča je najdomnije, to sam i zadnji po priče pa ću ja ponoviti. Ili ajmo još ovak jedno. Ja sam u jedno vrijeme bio povjerenik za pastoral mlade Zagrebačke nadbiskupije. U Malom Lošinju Zagrebačke nadbiskupije imaju svoj dom za mlade i tamo svaki tjedan dolazi nova skupina mladi. U posljednim curama spavaju, u posljednim sobama spavaju cure, u posljednim sobama dečkama. Koji put se to izmiješa? U jednoj sobi spavaju dečki, kreveti su na kat, na gornjem krevetu, Filip napiše svoj broj mobitela i kaže nazovi. Drugi tjedan tu su došle cure. Ivana to pročita i nazove. I dogodila se ljubav. Kako pjeva ovaj Splićanin. I vjenčali su se. Oni se zovu Filip i Ivana Foretić. Žive u Dugom Selu i rodili su 4 djece. Jednom je tata od Filipa došao ovdje, kao i vi, ja sam mu dao krunicu Svetog Josipa i svijeću. Ivana mi nakon toga šalje poruku, hvala vam lijepa na krunici i svijeći, i stavi u regal da to skuplja prašinu, kako to mi obično činimo. Kako se rađaju djeca, njima i taj stan od ne znam koliko, 30 kvadrata su imali premali. Oni žele kupiti gradilište. Nešto novaca imaju, ali puno više nemaju. I stjeli bi jedan kvart u Zagrebu koji će odgovarati njima, ali nikako da nađu novac za to. I dvije godine se oni molili različite molitvene zajednice da mole za njih. I konačno Ivana ide čistiti taj regal i nađe onu krunicu tamo. I bila neke su molitve i krenu oni 30-dnevnu pobožnost Svetom Josipu. Kaže da za vrijeme tih 30 dana su imali jako velike napasti. Odredili su vrijeme kad će moliti. Baš tada iz ove prijatelj, daj dođite. Onda za ovaj drugi nešto treba. Uvijek nekakvi, pa se dijete razboli, sve samo da to. Ali su ustrajali i 30 dana uzastopno molili Svetog Josipa. Na kraju toga, Ivana lista novine i vidi tamo da jedan čovjek prodaje zemlju. Baš u onom kvartu kojim bi oni htjeli. A prije toga su Svetom Josipu dali 2 uvjeta. Barem jedan se mora ostvariti. Prvi je
da taj koji će im prodati zemljište mora biti spreman dati malo veći popust, a drugi da bude spreman primiti otplatu nad rate. I sad Ivana šalje svog Filipa, Filip dođe tamo i vidi ga, opa, znam ja te, pa ti sviraš u crkvi, ima, to je me zakon neba, brat mu ima slirik 33, dečki možda znate. I ovaj, kaže, pa evo, obzirom ste vi obitelj koja je redovita u crkvi, daću vam popust, meni baš nije važno, a ovo drugo ćete platiti kad budete imali novac. Oba dva ovdje su se spriti. Takvih priča, još samo jedni. Ima meni jedna sviča i kruca. Još samo jednu. Ja dočekam tu hodočastike na vratima i po tome sam već postao poznat i baš volim škropiti. I to me, ovaj, dolazi mi jedan gospodin Petronić, kaže, ja sam tu iz Mostanja, to mi je kvardima jako puno poplava. I kaže, dajte ovaj veličasni molite za mene, tri put sam već poplavio, ako četvrti put poplavim, gotov sam. Nemam više novaca, ovo je moja djeca što su u Zagrebu i oni više ne mogu dizati kredite, ono, ništa od toga. I dobro, mi smo molili za njih, on je kupio repliku ovog kipa Svetog Josipa, došao doma, bilo to na televiziji, zove ga pastor, kaj gospodine, budete izdržali, ne bude, plaća, onako suzama, tri puta već poplavio, ako četvrti put može otići iz kuće. Stavi taj kip na prozor svoje kuće, blagoslovio i svoje sestre i dolazi mi za 5 dana. Veličanstvo. Znam kako voda damiri. Tri put sam već poplavio. Imam 51 godinu. Po svim zakonima prirode trebao sam i četvrti put poplaviti. Ali evo susam. To je bilo prije 2 godine. U početkom ove godine razbolio se teško, završio u bolnici. I doktori su rekli, gotovo. Prije mjesec dana počeo dolaziti ponovno ovdje, da dobro to je to. Ima Joker, zove Josipa i pali ovdje. Da ja se dalje ne pričam. Evo, o tome, dakle, ovakvih priča svaki tjedan dobim jednu. Nešto govorimo i pišemo o tome vlasniku Svetog Josipa, nešto smo objavili ovom molitveniku kojeg ste nabavili, tako da ste evo na jako dobrom mjestu. Škropilica mi je tu. Ja ću vas sada sve njih poblagosloviti ove nabožne predmete. A vi sad dalje kako vam baš... A onda će moć poslije još toga kupiti, pa ću ja poslije. E, to isto. Vrijedi ovaj svećanski blagoslov. I evo, mi sad u 14 sati imamo jedno vjenčanje, pa onda u 17, ali evo, naravno, kako vaš župnik kaže, kako vidite, hvala vam lijepo što ste bili ovdje i radit ću za sve vas, molite Svetog Josipa, a ja se preporučam u vašem molitvi. A mi se vidimo za dva tjedna. Pomoć je našu imenu gospodina. Slavu Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Amen. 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 Svemogući Bože, dosta se blagosloviti sve ove nabožne predmete da bude zaštita duši i tijela vama i svima koji se uz njih budu molili o Kristu, gospodinu našem. Amen. I blagost od svemogućega Boga, Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. E da, da imamo i rakiju Svetog Josipa. Idemo kupovati sviće i kruhice.